sva, dobar dan, draga cyber obitelji. Želim vam za početak ugodan dan, vikend koji dolazi i tjedan iza tog vikenda, pošto se mi družimo ovako samo petkom, pa da ne bi bilo, nisam poželjela. Došla sam u sobu da vam pokažem što sam odjenula danas. Nije da se hvalim kao što imam na sebi, bla bla bla, nego jednostavno vam želim pokazati današnju modu, a to je sve oversized, jako opušteno, loose, kao, uglavnom, malo nisam zložila kredit, nije mi se dalo. E sad ću tu malo sjest i popričat sama sa sobom, odnosno s vama. Što želim reći? Još apsolutno ništa, moglo bi malo leći, ovako. Na meni je trenutno sve oversized i baš kao lusti krojevi. Hvala dragom Bogu da pokucam da je takva moda počela prošle godine. Zašto? Zato što moram jednu stvar primijetiti, s kojom znam da će se složiti 99% žena, ovih 1% nisu žene nego izvanzemaljci. Evo da promijenim malo kut snimanja, ovako ću malo gledati samu sebe u ogledalo i pričat s vama kroz kameru. Želim primijetiti jednu stvar, odnosno obratiti pozornost, pažnju na jednu stvar, a to je da htjeli mi to, ne htjeli, ok, naravno, svi starimo, svima nam se mijenja tijelo, svi dobivamo kile, konstitucijski drugačije, nakon porođaja ženama se mijenja oblik tijela općenito, u redu, sve mi to jasno. Međutim, moram primijetiti da nisam hejder, nego da su nam high street brendovi, odnosno fashion brendovi, počeli nametati građu, konstituciju i tjelesnu težinu nekako indirektno kroz svoju odjeću. Kako se to desilo danas da manipuliraju našom kilažom kroz odjeću? Tako što moram primijetiti da 36 hlače koje sam kupila prije 4 godine, znači ne govorim o svojem debljanju, znači prije 4 godine, nisu istog kroja kao 36-ica danas. Dakle, imaju jedno, kako bi rekli, brat bratu, razlika je između njih čak u broju. Po moje prostoj procjeni bila bi 34. Uglavnom, zaustavila sam video jer me čača zvala, imam problema sa stanom, s brdim iz cijevi, klasika, ne znam riješiti sama to, pa sam ga zvala. Dakle, da nastavim dalje, moram primijetiti također da dizajneri uglavnom rade vrlo, vrlo male modele i ti izložbeni modeli uglavnom su 36, što mi je naravno opet jasno zbog materijala, neće sigurno raditi izložbeni model 40 i potrošiti novac na materijal, isto tako manekenke koje nose, odnosno modele koje nosite. Izložbene modele jesu mršave, samo nekako dovodi do toga da to sve na kraju dana frustrirate. Ja znam što se meni dešava kada dođem u shopping centar, raspoložena si nešto kupim, najčešće izađem van, em što svjetlo u garderobama kriminalno pada, znači izgledaš kao da si prepun celulita, em što su svi brojevi toliko minijaturni, dakle ja uzmem 38, koji ne mogu više navući ni do bedara. I onda kada skužiš da moraš uzeti 42, baš ne bi to kupio, izađeš van i utješiš se recimo sa nekim sladoledom. Primijetila sam da baš to rade od nas, ne želim se razmišljati kako razmišljaju o tome i doživljavaju to mlađe generacije koje su zapravo tu, mi ih odgajamo i ti trendovi ih odgajaju, što je zapravo vrlo zaprinjavajuće. Dobro, neću više liječiti svoje frustracije putem videa, idem trčat i prošetat svoju oversized H&M vestu, koja reklamica lagano. Product placement lagano sam napravila, ispričavam se uglavnom. Idem ča radit, razmišljati o sljedećim temama. Također, vrlo bih bila zadovoljna kada biste mi i pisali neke teme koje se žele obraditi. I to je to. Uglavnom, pozdravljam vas, ostavljam nas na milost i nemilost naših high street fashion brendova koji nam govore, gospodo, budite mršavi ili ćete se morati oblačiti. Što? Na štandovima. Šalu na stranu, ima uvijek
postoji uvijek Fenty Beauty, Rihanna i njena, njen fashion izričaj. Naravno, za to sve je potrebno jako puno para. Adio, ljubim vas.